Svake godine sve veći broj otrovanih pasa, što namjerno, a što slučajno. Top 10 stvari koje su otrovne za pse prikazuju istu otrovu za koju ljudi nisu ni svjesni. S obzirom na svu ljubav koju nam pružaju, naša je zadaća omogućiti svojim psima siguran i udoban prostor bez opasnosti za njihovo zdravlje. Kako? Prije ne okrenemo s listom, zamolio bih te da podijeliš ovaj video sa svojim prijateljima i prijateljicama na društvenim mrežama pomoć tipkice podijeli ispod videa kako bi i oni vidjeli i izbjegli opasne stvari za pse. Pogledajmo sada listu top 10 stvari koje su otrovne za pse. 10. Proizvodi za vrt i travnjak. Sunce i svjež zrak u dvorištu čine vrlo zabavno mjesto za vašeg ljubimca. Međutim, kad se on igra, mi moramo biti svjesni opasnosti koje bi se mogle tamo pojaviti. Proizvodi koje koristimo kako bi održavali naše dvorište i vrt mogu biti vrlo opasni i otrovni za psa. Najbolje je takve stvari ipak skloniti na mjesto koje nije dostupno psu kako bismo izbjegli mogućnost da naša radoznala njuška ipak dođe do njih. 9. Biljke. Iako na prvu možda i ne bi na to pomislili, biljke za mnoge pse mogu biti čak i smrtonosne. Za mnoge ljude lijepe i prekrasne, no za pse vrlo opasne. Koje su biljke najopasnije za pse? Azalee i rododendroni su biljke koje sadrže toksine koje mogu prouzrokovati povraćanje, proljev, komu, pa čak i smrt. Prekrasni narcisi i tulipani imaju lukovice koje mogu uzrokovati ozbiljne želučane tegobe, otežano disanje i povećani rad srca vašeg ljubimca. Još jedna od vrlo opasnih biljka za pse je i cikas palma. Pojesti samo nekoliko sjemenki cikas palme može biti dovoljno da izazove povraćanje, napadaje i zatajenje jetre. Naravno, nabrojene su samo neke, ali nije na odmet pripaziti u kakvom okružju se vaš ljubimac igra. 8. Rodenticidi. Nažalost, mnoge stvari kojima ljudi mame i truju glodavce također mogu izgledati ukusno za naše kućne ljubimce. Ako ih psi pojedu, mogu uzrokovati ozbiljne probleme. Simptomi ovise o prirodi otrova, a znakovi možda neće započeti čak i do nekoliko dana nakon konzumacije. U otrovima za miševe i štakore postoji mnogo vrsta kemikalija, a sve s različitim aktivnim sastojcima i vrstama djelovanja što ih čini potencijalno otrovnim za pse. Trovanje može rezultirati unutarnjim krvarenjem, oticanjem mozga, zatajenjem bubrega ili čak jakim povraćanjem. Može li se pas otrovati ako pojede otrovanog glodavca? Kućni ljubimci pa čak i divlje životinje mogu se otrovati jedenjem otrovanih glodavca. 7. Insekticidi. Predmeti poput sprejeva za kukce, mrave te mamaca mogu biti opasni za njih, ali u isto tolikoj mjeri i za vašeg ljubimca. Odložite ovakve stvari na mjesto što dalje od psa. Što učiniti kod sumnje na trovanje? Ako sumnjate da se vaš pas ne osjeća dobro zbog izloženosti insekticidima, morat ćete skloniti psa iz toksičnog okoliša i potražiti medicinsku pomoć za njega prije nego što stanje postane teško. 6. Proizvodi za kućanstvo. Kao što čistači poput izbjeljivača mogu otrovati ljude, također oni su i vodeći uzrok trovanja kućnih ljubimaca, što rezultira problemima sa želucima i dišnim putevima. Nije iznenađujuće da kemikalije sadržane u antifrizu, razbjeljivaču boja i kemikalijama za bazene mogu također djelovati kao otrov za pse. Simptomi trovanja kućnih ljubimaca uključuju poremećaje u želucu, depresiju, kemijske opekline, zatajenje bubrega i smrt. Zapamtite! Prirodno ne znači nužno i sigurno jer neki prirodni proizvodi mogu izazvati ozbiljne reakcije. 5. Čokolada. Iako nisu štetni za ljude, čokoladni proizvodi sadrže tvari zvane metoksantini koji u malim dozama mogu izazvati povraćanje, a u većim količinama čak i smrt. Tamnija čokolada sadrži više tih opasnih tvari nego bijela ili mliječna čokolada. Količina čokolade koja bi mogla rezultirati smrću ovisi o vrsti čokolade i veličini psa. Ako vaš pas pojede čokoladu, može postati iznimno žedan, dobiti proljev i postati hiperaktivni. U najgorem slučaju, ta se hiperaktivnost može pretvoriti u napadaje koji prelaze u aritmiju i srčani udar. 4. Veterinarski proizvodi. Da, dobro ste pročitali. Mnogi su to proizvodi koji uključuju lijekove kao i tretmane protiv buha i krpelja. U svijetu slučajevi trovanja kućnih ljubimaca veterinarskim lijekovima nisu rijetkost. Neki od češće prijavljenih problematičnih lijekova uključuju lijekove protiv bolova i uklanjanje krvarenja. I možda mislite da činite svom psu uslugu kada primjenjujete proizvode koji se prodaju za borbu protiv buha i krpelja, ali tisuće životinja se nenamjerno otrovaju tim proizvodima svake godine. Kako najčešće dolazi do problema?
Problemi mogu nastati ako psi slučajno progutaju te proizvode ili ako mali psi primaju preveliku količinu. Razgovarajte sa svojim veterinarom o sigurnim proizvodima i njihovoj količini. Slijede top 3 stvari koje su otrovne za pse, pa krenimo! Treće, hrana za ljude. Iako je vrlo teško odoljeti slatkim okicama koje nas mole za pokoj i zalogaj za stolom, ipak morate znati kako biste mogli svom ljubimcu spasiti život upravo ako odlučite ne popustiti i odbiti mu dati hranu koja nije dobra za njegovo zdravlje. Životinje imaju različite metabolizme, te iako je neka hrana za ljude odlična, za pse može biti kobna. Koju hranu ili piće nikako nije sigurno davati psu? Grožđe i grožđice, češnjak i luk, kava i kofein i alkohol. Drugo, lijekovi na recept za ljude. Lijekovi koji mogu biti od koristi ili čak spasiti život ljudima, mogu imati suprotan učinak na naše kućne ljubimce. I ne zahtijevaju uvijek veliku dozu kako bi napravili veliku štetu vašem psu. Koji su to najčešći i najštetniji lijekovi koji truju pse? Protuupalni lijekovi i lijekovi protiv bolova koji se propisuju mogu uzrokovati čir na želucu i crijevima ili zatajenje bubrega. Antidepresivi mogu uzrokovati povraćanje, a u ozbiljnim slučajevima serotoninski sindrom, opasno stanje koje podiže temperaturu, rad srca i krvni tlak, može uzrokovati napadaje. Lijekovi za krvni tlak također su opasni. I prvo, lijekovi bez recepta. Ova grupa sadrži acetaminofen, ibuprofen i naproksen, kao i biljne i prehrambene proizvode. Najbolje je razgovarati sa svojim veterinarskim stručnjakom prije nego što psu date lijekove bez recepta iz nekoliko razloga. Interakcije s lijekovima mogu biti opasne, tako da vaš veterinar treba pregledati medicinsku dokumentaciju vašeg psa kako bi se spriječili neželjeni događaji. Vrlo važno! Besmisleno je biti uspavan u lažnom osjećaju sigurnosti pod pretpostavkom da su lijekovi sigurni samo zato što se mogu kupiti bez recepta. Dakle, iako se nama mnoge kućne stvari čine bezopasnima, za pse je ipak najbolje ako se ne nađu u njihovoj okolini. Ako znaš da još neke stvari koje nisam naveo, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 stvari koje su štetne za pse, koje psi mrze, obožavaju i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!